I pozdrav, jačine sila ovdje, dobrodošli braću u moj novi video. Danas, braću, opet snimamo 1.6. Ovog puta neće biti mojih fragova, ovdje ćemo raditi reakciju na najbolje ace-ove u historiji Counter-Strike. Znači, ovdje gledamo klip, odnosno skup, odnosno video u kojem se nalazi svi ace-ovi koji su obilježili Counter-Strike scenu. Znači, od 2000... Pa, brate, ne znam, do 2012. Pa ispod, brace. Vezo, braću, ostavite like da krenemo sa snimanjem aktivnim, braca moj, kontaš. Ofalio sam, brate, ja nemam vakta, nemam vremena kad da gejmam. Poslije posla, braca, ono, nije to kao nekad prije. Tako da, luko. A mi sada, braću, idemo u video. Da vidimo. Ovdje imamo igrač Threat. Miraž, brat moj. Ovo moja pozicija ovdje, ja volim da držim, ovdje miraž, odnosno kuću B, pardon. Ok, brat, ovdje nabada dvojicu lagano, ovdje skočio mi je jedan, skida još jednog, skida drugog, odnosno četvrtog, i ovdje, boga mi, uzima ace. Bravo, Threat, brat. Drugi frag, drugi ace, modi, brat, napada jednog, ovdje, spray and pray. Kalaš uzima ovdje, uzima dvojicu, 1-3 situaciju, ovo je bilo 1-5, brat. Dolazimo dvojica iz SK ovdje sa famasima, jemka nabada jednog ovdje, rola četvrtog i petog ovdje na banani gazi. Bravo modi, brat moj. Sljedeći Karn. Tuskan mapa, braco, e. Ne da pada jedan, dvojicu nabada ovdje jemko. Jesu ovo Eko bili? Izgleda da je da Eko Destroyer. I ovdje uzima i petog ace, brate. Train, bong, brat, nikad čuo za njega. Maverick, klan, bong. Brat, četiri glave ovdje diglom, ložana. Gledaj kako smo naletili, jezda je bilo sretno, ali onaj treći spamanje. Ovdje će uzeti kalaš i ovdje uzima i nalazi i petog. Sljedeći gamer, Neo, brat. Ikona Counter Strike. U CSGO nije se proslavio, braca, ne mora da znači ako si 1.6 bio quality, da ćeš biti quality u CSGO. Tako da on. 3K nalazi ovdje, koji flip, brate moj. Uzima ovdje i face, gine zadnji. Sljedeći Karigan, brat, osvojio major skoro u CSGO. Neki dan, bravo, brat. 4K ovdje. Jo, kako anti-flash bacio, brate. Hanta ovdje petog, naravno, kaže pusti je izbrat, moraju mu braća pustiti se da bi on huntao. Evo našeg gamera, Faruk Pita, mislim da je Sarajlija, brat. Opet anti eko, ali ovdje famas u rukama, naravno da sada USP on ganja petog i nalazi petog. Krutoji, brate, nikad čuo. Ko je valik? Iz Ukrajine neki, 3K, quality AWP igrač izgleda. Norveško ovdje tuče, 4K AWP, naravno ovdje svi su ace-ovi. I nalazi ovdje oko sandviča petu. Bravo brat moj, svi su kao ovdje moja braća. Edward, bolestan frag. I malo raje ima da ne zna za ovaj frag. USP-om na tu skanu, 5 glava, 12 metaka brate. Znači kontaš. Idemo, Barry, brate, neki igrač, Danny Kruger, Kruga. Train, spama ovdje, nalazi jednog ovdje, nalazi i drugog. Ne mogu braća ovdje da uđu u donji, spust, sada idu prema gonje. Brat ovdje reposition radi, dobija dobar ovdje nade. Spama još jednog, nalazi 3K, 4K. Dobar wallbang, brat. Dobar wallbang. I laganica i ovdje, kontaš. Roman, evo Romana, brate. Šta će sada biti, teror strana, evo. Evo ni CT. Skida jednog ovdje, nadeom short, naravno opet je anti-eko. Nalazi 3K, 4K. No, nisu one što baš quality fragovi, ali ed, brate. On. Kako se ovaj nikad ne znam pročitati, brate. Šveđanin je, vjerovatno. Haosa, brate. I zadnji metkom ovdje skida. Haos frag. Forest.
The Nuke mapa, gledaj sada Ložani ovdje oko splittera. Vidi sad, rola jednog, rola drugog, trećeg, četvrtog. Uuu, laganic, gdje će petog naš da vidimo. Oko škripe, evo brate, gobe bi gini. Ovdje Maus izginuo. Markelov, AVP igrač, quality AVP igrač, 1-6. Ali u CSGO Tanak kao nije, isto, Unlook. 3K nalazi. Šta je sa četvrtim? Fnatic ovdje gine. Uzima četvrtog, mislim znači petog ubiti u rupu. Neće brati na short. Malo sličan frag. Trace. B Rush, Trace ovdje drži za šesticom, MTV brate. Opet Fnatic ovdje gine. Zašto? Najviše je fragova se pravilo na Fnaticu. Nije anti-eko brate, full buy je ovo bio. Ali je brate naslagao laganice. Taz. Evo, Virtus Pro, brate. Ikona Virtus Pro. Ovo opet anti-eko. Nije anti-eko, brate. Neki su glokovi, neki puške. Skida dvojicu, nalazi trojicu, četvoricu. Ovdje se loži oko kutije ovdje. I nalazi i petog, boga mi. Bravo, Taz, kralj. Evo ovaj, quality frag, brate, Roban. Vidi sad. Jednog, drugog, treće. Gledaj tranzicije, brate. Šta je sad? Ova dvojica vrate, ono, kontaš. Straji, brate, straji te uvati kad ovako čovjek počne destrojati. Jis, brate. Delpa na AWP igrač. Eko ga huntaju ovdje, 3K nalazi, vidi sad. Boži su ovdje, izbjegava metke, brate, Matrix, kontaš. I nabada djecu opet. Frodo ovdje, imamo Froda, brate. Čuje. Daraja trči second, nade, lagano, spamanje, kontaš M-kom u sekundi, destroja djecu. To je to, guys. Mislim, još ima fragova, ali, odnosno ace-ova, ali se nisu svi, mislim, nije brat snimio, ja ne mogu sada da tražim demoje. Ali et, nadam se da ste uživali, braću. Vi pišite u komentare koji vam je ovdje najbolji frag u ovom klipu. Naravno ostavite like, vi koji ste novi pripadite se na kanal. Mi se praćo vidimo u nekom od sljedećih videa. Uživajte mi, čau!